Američki čima pretjerana. U ime Boga poticali ratove, u ratovima često okretali glave. Kad okreneš glavu najbolje ne vidiš progone onih što govore jidiš. Pogoda svilom, protkanom zlatom, protiv materializma je na riječima jak. Pod sirotinje prima svaku vrstu dara, cijena njegov blagoslova je vrlo povoljna. Radi što hoćeš jer Bog sve praši.